će vlada ići? Ne morate pretpostavljati, dakle mi smo jasno rekli da će vlada odgovoriti na sve izazove, pokazali smo dakle to u socijalnim paketima kroz tri navrata, odnosno tri odluke vlade u 2022. s obzirom da novi paket će prvenstveno biti, nakon što njegove konture budu jasne, raspravljeno sa socijalnim partnerima, našim reprezentativnim sindikatima, kao i Hrvatskom udrugom poslodavaca. Uključit ćemo i šire savjetovanje gdje smo kao i svaki put do sad uključili dakle, i predstavnike HGK, Hrvatske obrtničke komore, sindikata, umirovljenika, matice umirovljenika Hrvatske, bit će tako i ovaj put, a onda ćemo na Gospodarsko-socijalnom vijeću za 2 tjedna u ponedjeljak to predstaviti i na GSV-u i onda možemo očekivati da mjere će biti usvojene na sjednici vlade za 2 tjedna. Slična pomoć kao što je bila